Dragi gledatelji, dobro večer i dobrodošli u našu večerašnju prognozu vremena. Kao što znate, svijetu vlada veliko nevreme, ali nas to ne dira. Počelo je u Indiji, završilo na Aljaski, zaobišlo je Hrvatsku i to je sve što je nama važno. Ima bezbroj žrtava, ljudima je nekima nevreme odnijelo kuće, krovove, automobile, no nije važno. Oni su bili zajedno sa svojim kućnim limenim ljubimcima. Pogledajmo prilog. U Hrvatsku dolazi polje povišenog tlaka, zato svi meteoropati pripazite se, imamo nekoliko savjeta za vas. Ako vam je tlak nizak, priuštite si ženu. Ako vam je pak visok, riješite se. Jesi vidjela Ivana? Kojeg Ivana? Ono plavog? Da. Da, s Tanjom je! Koja? Katastrofa! Dobro, dosta, šuti. Koliko je? 110. 110? 110? Kako 110? Pa pokaže stoje. 1110. Plavuša. A sada o vjetrovima. I sami znate da u Hrvatskoj ima mnogo vjetrova. Vjetar s istoka, jugo, sjevernjak, južnjak, vjetar s Dinare. Ali ovdje u našem studiju nema ni jednog vjetra koji bi rastjerao vjetrove našeg režisera. Da, pogledajmo naš prilog. Sjeveroistočno. Nije sjeveroistočno. A ti znaš. A vidit ćeš sada. Južni je. Daj ti mrdaš prst u zraku. Ma nemoj, daj znam bolje od tebe. Ma znaš figu. 100%. Ne znaš. A dajde, molim te. Daj, molim te, neš ti meni Daj govoriš. vidiš da je južni. Ma je figu, ja ti kažem da je sjeveroistočno. Ma južni je. Nije, ja ti kažem da je sjeveroistočno. A vidit ćeš sad. A nemoj vidit ti ćeš. meni, Vidit ajde. ćeš sad. Evo ti, jesi ti rekla. A sada, dragi gledatelji, pogledajmo još prilog o oborinama. U Hrvatskoj će biti oborina duž cijelog Jadrana. Zato svi Dalmatinci, Kvarneranci, Istrijani, molim vas, ponesite kišobrane. Kalka! Nemam pojma, probušio se kišom je. Šta ćemo sad? Više 10 litara, nemo. Ajmo, bježi! A sada slijedi prilog o temperaturama. Unatoč kiši u cijeloj Dalmaciji, na sjeveru i na istoku Hrvatske bit će i dalje sunčano. Zato svi Zagorci, Prigorci i ostali pučani naše lijepe, skinite nepotrebnu robu, spustite naočale i zapamtite, svaka ima svoj faktor. Pri 7 sa 3. Pa nije to sigurno. Zakaj? 38 sa 3 je. Ne ga, ja sam u hladu. Sada, dragi gledatelji, konačno, za kraj, sinulo nam je sunce. Ovo možete vidjeti samo ovaj puta na našoj televiziji. Pogledajte. Vidim da će sunce izaći u 6 sati. Vidim da će izaći u 20 sati. Vidim nove jedinice iz fizike, iz meteoroloških motrenja. Vidim nove učenike, mučenike u ovoj školi. Dragi gledatelji, upravo je završila naša emisija Vrijeme za vrijeme i to točno na vrijeme. Vidimo se sutra u isto ovo vrijeme, na istom mjestu. Sa vama je bio Karlo, doviđenja.